Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jednu izbornu emisiju na TV Novi. Naša večerašnja gošća je IDS-ova kandidatkinja za gradonačelnicu Pule, Elena Puh Belči. Dobro večer i dobrodošli u našu emisiju. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo za početak najlogičnije pitanje, zašto ste uopće krenuli u ovu utrku za pulsku gradonačelnicu? Evo, ja sam zaista još na lokalnim izborima 2013. godine odlučila se pridružiti ekipi koja je odlučno postavila si za cilj razvoj grada Pule. Ja sam se tu našla kao dio tima koji je pokrenuo mnoge aktivnosti upravo kako bi grad postao bliži građanima, kako bi postalo bolje mjesto za život i rad. Ja nakon 20 godina rada u gradskoj upravi imam veliki broj gotovih i izvršenih projekata. Imam veliko iskustvo i poznajem problematiku grada iz unutra i izvana. Ja sam mislila na ovaj način doprinijeti upravo gradskoj upravi da napravimo jedan novi iskorak. Ovako, upravo završava vaš mandat pulske dogradonačelnice. U ovih protekle 4 godine, što biste izdvojili kao posebno važno što se dogodilo u proteklom mandatu? Evo, kad govorimo o mojih 8 godina na mjestu zamjenice gradonačelnika, evo, zaista bi mogla nabrajati veliki broj projekata uspješno realiziranih u tih dva mandata. A ono čemu se zaista jako, jako ponosim, to su, ja bih rekla, evo tri. To je izgradnja prvog javnog gradskog bazena od samog početka pa evo do otvaranja. Bila sam voditeljica projekta i sjećam se kad smo sa klubovima i sa roditeljima plivača i vaterpolista sanjali taj bazen i bilo je nekoliko lokacija i naravno trebalo je složiti cijelu jednu priču koja je, evo, kao što vidimo danas, uspješno realizirana. Evo, iako je pandemija na neki način poremetila planove samih realizacija programa, ali danas možemo reći da 500 djece dnevno zaista prođe one nove prostore. Nešto što mene jako, jako veseli, to je i naš projekt e-vrtići, to je digitalizacija cijelog jednog sustava predškolskog odgoja, jedinstven je u Republici Hrvatskoj, jer on je na neki način i preuzet na jednu državnu razinu i dio je jednog e-sustava koji će biti ovih dana implementiran za sve gradove i za sve jedinice lokalne samouprave. Mi smo na taj način i pojednostavili i cijeli sustav stavili na jedan racionalan, transparentan i jedinstven sustav. Kao što znate, u gradu Puli imamo i 3 dječja vrtića gdje je grad Pula osnivač, ali i 20 privatnih vrtića. Zatim nešto što me isto jako, jako veseli, to vidimo sad konačne konture onoga što smo radili dugi niz godina, a to su EU fondovi i projekti realizirani kroz ITU mehanizam. Sama sam vodila i bila predsjednica partnerskog vijeća za urbano područje grada Pule i to je nešto što je zaista gradu Pule donio velike benefite. Nešto što još mogu spomenuti, to su naravno aktivnosti grada prijatelja djece, to je, kao što znate, neki se olako upuštaju u komentiranje same titule, ali oni koji su radili na tome znaju da je to jedna vrlo, vrlo ozbiljna priča koja zaista na jedan objektivan način stavlja sve programe za djecu i mlade na jedan stol, jedan kriterij, ukoliko zadovoljavaš kriterijima dobivaš taj status, naravno tu je vijeće za prevenciju kriminaliteta i sve druge aktivnosti gradske uprave. Ovako, u jeku smo predizborne kampanje, vi ste svoje predstavljanje biračima osmislili kroz nekoliko poglavlja kojima ste se predstavili, dakle, a ukoliko budete izabrani za gradonačelnicu, s čime mislite započeti svoj mandat? Što bi to bilo prvo s čime ćete krenuti u realizaciju? Pa ja sam sama u izradu samog projekta krenula vrlo odgovorno i vrlo timski. Pozvala sam naravno sve sudionike koji bi mi trebali pomoći
da zajedno prezentiramo jedan program koji je izvedi, koji je realan. To su direktori trgovačkih društva, ravnatelji javnih ustanova i pročelnici upravnih odjela gradske uprave. Puno je tu izašlo projekata koje je moguće i potrebno realizirati. Ja sam odabrala i nekako ih sortirala u 8 glavnih područja, od infrastrukture, gospodarstva do društvenog standarda, kulture, turizma i svega ono što se očekuje od nas da ponudimo našim sugrađanima. Zaista smo u cijelu tu priču ušli vrlo savjesno i odgovorno. S obzirom da godinama slušam potrebe i institucija i naših građana, a s druge strane znam naše mogućnosti, naše nadležnosti, mislim da je to najrealniji dokument u cijeloj ovoj izbornoj utrci, s obzirom da iza želja stoji zaista i konkretna mogućnost. To je naša uloga, nekako optimalno balansirati potrebe i mogućnosti. Jedno od područja kojima ste se bavili u kampanji tiče se uređenje grada i rješavanje problema parkinga u Puli. Evo, da li možete o tim dvijema stvarima nešto našim gledateljima objasniti? Dakle, koji je vaš plan po tom pitanju? Evo, baš kad smo počeli pričati o parkiralištu u gradu Puli, morali smo napraviti jednu snimku stanja, koji kod svakih ozbiljnih pristupa najprije napraviš snimku stanja i vidiš koje su mogućnosti, koje su već do sada odrađene aktivnosti. Činjenica je da je Pula relativno urbana i zaista ima jednu starogradsku jezgur koju kao takva mora progutati jako veliki broj automobila. Prije 10 godina u gradu Puli imali smo registriranih 18.000 automobila, sada je 36.000 automobila. Još kada dođu iz područja bivše općine Pule ili tko god dođe u dnevnim migracijama, to je 60.000 automobila dnevno u Puli. Što znači da je ovaj problem vrlo važan svima nama i kad smo i anketirali građane o nekim problemima koji su za njih prioritetni, u top tri prioriteta bilo je parkiralište. Za mene je to bila ključna motivacija da to stavim sebi isto za cilj. Već smo pokrenuli neke aktivnosti sa potencijalnim izvoditeljima samog projekta. Stavit ćemo, u ovom trenutku ja ću staviti ponovo sve lokacije i sve dokumentacije na stol. Dinamika grada se promijenila sigurno i potrebe su drugačije. Znamo koji su to izazovi, ne možemo puno kopati, ne možemo puno ni graditi, konzervatori su ovdje i to sve skupa treba nekako usaglasiti, ali kao što smo usaglasili mnoge druge projekte, sigurna sam da ćemo i na ovom putu naći razumijevanje i naših građana, ali i svih onih koji dolaze u grad živjeti, raditi, školovati se, a takvih ima zaista jako, jako puno. Što se tiče uređenja grada, evo, to je nešto što o tome možemo sad pričati. Nakon što smo dugi niz godina radili na infrastrukturi, na komunalnim pitanjima i sada možemo se baviti i uljepšavanjem grada. Meni je zaista tema Giardini jedna tema koja me veseli u ove 4 godine zajedno sa strukom i nešto što bi željela spustiti na razinu građana i u jednoj vrlo, vrlo interaktivnoj komunikaciji s njima izraditi jedno rješenje koje će biti dobro prihvaćeno, jer naravno tu će se morati napraviti i jedna nova strategija, prometna strategija. Želimo da centar bude upravo jedna kombinacija pješačke zone sa limitiranim prometom. Želimo da smanjimo buku u samom centru grada, a naravno kad govorimo o samim trgovima, moramo spomenuti jednu
temu koja je jako, jako bitna svima nama, to je Kandlerova. Želimo zaista da napravimo cijelu šetnicu od Đardina do kroz forum Kandlerova i opet natrag na Đardine. To su vrlo, mislim, to su teške i velike teme, ja kažem jednostavni problemi jednostavno se rješavaju. Ovdje nije samo popločenje, ovdje je i statika zgrada, tu je puno, puno infrastrukture koje je potrebno staviti ispod samih popločenja, tako da cijela ta priča morat će se ponovo staviti na stol i nešto što je zaista i tema i želja cijelog mog tima je da se aktivnije i intenzivnije pozabavimo temama kao što su fasade, ne samo iz estetskih razloga, već i sigurnosnih. Pojačat ćemo svakako naš udio u sufinanciranju i same izrade i obnove fasada i pročelja, ali nešto na čemu ćemo inzistirati i intenzivno raditi je komunikacija i sa vlasnicima stanova, ali i sa stambenim inženjeringom koji upravlja samim zgradama. Ovako, idemo sad na gospodarstvo. Između ostalog, poručili ste kako poduzetnici će imati jakog saveznika u vama kao gradonačelnice Pule. Šta ste po tim točno mislili? Pa već smo započeli te aktivnosti. Prvo da vam kažem, ne možemo čekati. Mi u izradu potpora gospodarstvenicama za ovu godinu krenuli smo sa novim odlukama, s novim aktima i tu smo naravno uključili naše dugogodišnje partnere, Hrvatsku gospodarsku komoru, Obrtničku komoru Istre i jednu novu udrugu koja se oformila u Puli, to je Glas poduzetnika i s njima sam već i prethodno razgovarala. Meni je želja da smo mi njima suport. Gospodarstvo je vrlo važna grana. Ja bih rekla, to je jedan kotačić koji pokreće cijeli sustav. Ako nam je stabilno i jako gospodarstvo, ako imamo stabilna radna mjesta, onda naravno možemo razmišljati o podizanju društvenog standarda. Ako nemamo toga, onda jednostavno ne možemo niti financirati dječje vrtiće, produžene boravke. Tako da to je sve jedan ciklus koji počinje i završava i naravno tu je gospodarstvo vrlo, vrlo ima važnu ulogu. Ovako, u gradskoj upravi bili ste zaduženi za društvena pitanja i za korištenje povlačenje sredstava iz europskih fondova. Evo, znamo da se europskim novcima financira upravo jedan veliki projekt važan za naš grad, to je projekt obnove kaštela, izgradnje lifta koji će povezivati Mletačku utvrdu sa Zero Strase. Ukoliko postanete gradonačelnica, kakav vam je plan na tom polju, dakle korištenje europskih sredstava za važne gradske projekte? Evo, nekako smo se fokusirali na ovo područje mogućnosti koje nam nudi mehanizam i tu mehanizam, jer mi koji radimo na projektima znamo da vrlo često je Istarska županija na neki način, ja bih rekla, penalizirana jer smo razvijeni, pa onda ne uspijevamo doći na sve one natječaje na koje želimo doći i imamo spremne projekte. Pa vrlo često na natječaj se ne možemo javiti jer smo razvijeni ili dobijemo negativne bodove jer smo razvijeni ili s treće strane ponekad i naš udio s kojim moramo sudjelovati je već u odnosu na neke druge regije u našoj državi. Zato mogućnost da dobijemo tot novaca fiksno i da možemo 150 milijuna kuna dovesti u grad Puli je bila prilika koju nismo nikako mogli propustiti. Zato smo pripremili kvalitetne projekte zajedno sa našim drugim nositeljima i drugim jedinicama lokalne samouprave koji čine naše urbano područje i za sada potrošili sve novce, što je jako dobro. Špendali smo sve šolde i sad na tom pragu i na taj način mislimo, pripremamo i usmjeravamo se na sve one aktivnosti koje nam se nudi već u drugom poglavlju i u drugom financijskom području samih EU fondova. Sigurno pratite i ostale kandidate normalno na ovim izborima. Kad ovako sve to pogledate,
po čemu bi se taj vaš program izdvajao od ostalih kandidata? Dakle, po čemu ste, ajmo reći to tako, posebni i drugčiji u odnosu na druge? Pa evo, ja naravno slušam šta govore drugi kandidati i ja to odmah vizualiziram. Nekako si računam šta oni sve nude, šta to znači, koliko to košta i kome će oni to skinuti. Jer najlakše je sad u ovo predizborno vrijeme nuditi sve i svašta, jer to vam je kao, evo, skinut ćemo svima sve obaveze, ali povećat ćemo davanja. To je jednostavno neodrživo. Nešto što je moj program je sigurno, jer takva sam i ja po karakteru, on je ozbiljan, vrlo realan i jednostavno provediv. Tu nema nikakvih figa u džepu, on je tak kakav je i on tu stoji samo zato što ja znam da on može biti provediv. Imate kandidate, ja neću sad govoriti imenima, koji na vrlo populistički način okreću pažnju na potpunom krivom smjeru i nude nešto što u ovoj puli se ne može realizirati. Tako da, pogotovo ne u četiri mandata, četiri godine u jednom mandatu. I nešto što o čemu ne vode brigu kad govore šta će sve dati, šta će sve otvoriti i šta će sve neke nove poligone i ko zna šta sve ponuditi građanima, oni jednostavno ne znaju ili nas vrijeđaju. To je jednostavno nerealizirano, nemoguće realizirati, evo. Još uvijek aktualni gradonačelnik grada Pule, to je Boris Miletić, na toj poziciji se nalazi već, ako se ne varam, 15 godina. Ako ga naslijedite, po čemu će taj vaš mandat biti novi iskorak za Pulu, kako glasi slogan u vašoj kampanji? Pa ja i aktualni gradonačelnik Boris Miletić surađujemo zaista jako, jako dugi niz godina, od kad je on ovdje, a evo, pola njegovog mandata, skoro pola sam ja njegova zamjenica i mi smo u promišljanjima i u aktivnostima usmjereni prema Puli uvijek timski radili i ja uvijek volim reći da njegov uspjeh je i moj uspjeh, a moj uspjeh u mojim nekim stvarima je jednostavno njegov uspjeh. Veže nas jedna jako velika posvećenost Puli, ljubav prema Puli, prema Istri, prema Istrijanima i svemu onome što naš grad čini tako posebnim. A razlikuje nas nekakvi pristupi u samom radu. Ja volim reći da, evo, kad me pitaju koja je razlika između mene i njega, ja kažem možda neka nova energija, neke nove ideje, kreativnost i jednostavno jedna posvećenost u ovom trenutku, jer ovo je moj mandat i u ovom trenutku ja ću sigurno dati 100% sebe, ne 100%, 101%. Nemoguće je odraditi ovu emisiju, a ne dotaknuti se korona krize i ove pandemije koja traje već više od godinu dana. Ovako, nacionalni, istarski stožer civilne zaštite, kako vam se čini, kako upravlja ovom krizom i kakva su vaša iskustva u radu sa čelnim ljudima stožera? Pa da, pandemija se desila, jednostavno nju nitko nije mogao predvidjeti, a i nitko nije mogao se pripremiti na tako nešto, kao da je to neki američki film, jednostavno nešto što rijetko koja država je imala razvijene mehanizme. Ona se, evo, tu nama dešava još uvijek u tijeku više od godinu dana. Mi smo se zaista kao regija i kao odgovorni građani ponašali i slušali sve upute našeg županijskog stožera. I zato smo jako, jako dugo bili jedina zelena markica na karti Europe kao zeleno povoljno zbog manjeg odsustva, odnosno zbog odsustva oboljelih COVID virusom. To je rezultat upravo dugogodišnjeg povjerenja institucijama koje čine sam stožer. Ja bih zaista i ovom prilikom se htjela zahvaliti gospodinu Kozlevcu koji je pokazao jednu
i hrabrost u nekim trenucima, ali i usredotočenost na problem, pokazuje ozbiljnost situacije i njegove uloge. I mi smo tu svi imali veliko povjerenje upravo prema njemu i prema doktoru Stojanoviću koji je to kao struka usmjeravao i mi smo svi ko jedan htjeli što prije to staviti pod kontrolu, što prije izaći iz ove situacije, vratiti se svi u nekakvu normalu koju smo u trenutku izgubili i zaista smo pokazali veliku odgovornost i evo institucije, škole i vrtići, svi su doslovno primjenjivali sve mjere koje su stožeri nama dostavljali. Mislim da se propustila prilika na nacionalnoj razini s obzirom da neki članovi nisu pokazali tu dosljednost i tu usredotočenost na ovaj problem. Vidimo sad u posljednje vrijeme i problemi sa onim aplikacijama koje se nisu smjele desiti, različita tumačenja istih situacija. Nešto što je definitivno poremetilo jedan sustav, jer ipak živimo u jednoj državi, jedan sustav ove razine bi trebao biti najstabilniji u ovom trenutku, jer to je prioritet svih prioriteta. Tu se desio jedan veliki propust i mislim da svi skupa sad smo se u jednom trenutku našli izgubljeni u nekakvom prostoru, jer više ne znaš da li se cijepiti, ne cijepiti, različito se tumači, svi su sad postali stručnjaci. Međutim, bitno je imati kapo, jednog kapa, kao što je naš Kozlevac, i bezuvjetno slušati upute, jer to je jedini način. Znači, ne možemo se dozvoliti da različito tumačimo i da se primjenjuju različita pravila na različitim razinama ili u različitim županijama. Jednostavno, svi moramo ići tim putem. U konačnici pokazalo se da smo bili i penalizirani, jer mi smo uvijek dosljedno koji u svakom poslu i u svakoj nadležnosti bili u Istri. Dosljedni, poslušni, odradili smo disciplinirano sve. Međutim, na kraju, zbog tog neregionalnog pristupa u tim situacijama, morali smo pratiti nekakve te nacionalne upute i nismo mogli iskoristiti, evo, na primjer, konkretno u prošloj sezoni, svi smo se zatvorili u jednom trenutku, iako smo mi bili super, ali drugi nisu se pridržavali tih istih pravila, kao da živimo u različitim državama. Evo, stigli smo do samog konca naše emisije. Ostalo je još samo minuta vremena za vaše obraćanje biračima. Odnosno, da im kažete zbog čega bi na izborima 16. svibnja glasali baš za vas. Evo, molim vas, kamera. Evo, drage Puležanke i Puležani, ovu utorku trčim otvorena srca sa željom i voljom da ovaj grad napravimo još boljim mjestom za život i rad. Za moju djecu, za vašu djecu, za svu našu generaciju koji su iza nas. Nudim u programu nešto što je realno, nudim iskreno, nudim sve one politike i one vrijednosti koje se odnose na IDS, na koje se odnose na naš identitet. Želja mi je da zajedno napravimo ovaj iskorak i zato vas pozivam da 16. svibnja dođete na biralište, iskoristite vaše pravo na glas i da zaokružite listu broj 6 i kandidata broj 4 kako bi nastavili dalje živjeti i raditi u našoj lijepoj Istri. Gospođo Puk-Belči, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vama. Poštovani gledatelji, ovo je bilo sve u izbornoj emisiji gdje smo predstavili IDS-ovu kandidatkinju za gradonačelnicu Pule. Ostanite dalje uz naš program i lijep pozdrav. Rođena sam ovdje, Driol Arena. Pula se od tada jako promijenila i to na bolje. U zadnjih 15 godina realizirani su projekti koji su jako podigli kvalitetu života. Veramente molto. Ali onda je došla pandemija.
S jedne strane je to šok, a s druge izazov da ubrzamo ritam promjena. Moramo hvatati prilike i donositi brze i hrabre odluke. Dobijamo sempre guardare avanti. Pula mora biti grad koji radi, diše i živi punim plućima. Moja vizija Pule je vizija grada koji ima jako i stabilno gospodarstvo, koji uspješno kombinira tehnologiju i ekologiju, koji je šampion u digitalizaciji i zbrinjavanju otpada i koji čvrsto stoji iza svojih poduzetnika. Pula će sigurno biti grad koji je uspješno riješio sve komunalne izazove. Grad u kojem su djeca na prvom mjestu i koji je napravio sve da našim starijima život bude ugodan. Grad u kojem se neprestalno osjeti energija naših sjajnih umjetnika i koji je prije svega uređen i lijep. Možda će netko reći da se to ne može. E ja vam kažem da se može i da sada imamo priliku iskoračiti i postati jedan od najuspješnijih gradova Europe. Ja sam spremna. Noi siamo pronti i idemo to napraviti. Elena Puh-Belci, novi iskorak za Pulu. Una marcia in più.